Dakle, dobro večer ljudi. Evo, snimamo Tuaregi iz 2005. godine. Znači, ćemo ovako. Snimimo. Znači, ovo je Tuaregi 2005. Na zahtjev jednog klijenta mi snimamo ovaj auto. I sada palimo motor. Baterijsku lampu. Gume su dobre, kao što možda vidiš. Auto je tu. Nema. Uklavno ništa. Niki što toči. Ani normalno. Snimimo, znači sve radi, sve funkcioniše, žmigavci, muzika, radio, CD, ima za USB, znači to je manuelni šestostepeni menjač, znači klima funkcioniše, znači ima ovdje da može da se, znači, to je reduktor, možemo ga sad staviti u low range, možemo ga staviti na 4x4. I sad idemo info, znači da vidimo poziciju i kao što možete da vidite, znači ovdje na displeju se pojavila, znači, pozicija 4x4 low.
znači aktiviramo. Sad možemo da vratimo. Low. I možemo da ga vratimo, znači, u normalnu poziciju. Također i retrovizori. Oni se zatvaraju. Prozori se zatvaraju. Znači, zadnji prozor, evo. A možete da čujete zvuk, da ja sada ne... Evo, znači to radi. Imamo ovdje ovaj, kao to svijetlo neko. Znači možemo ugasimo, upalimo. Znači imate komande na volanu. Imate razne neke funkcije. Sada da ne idemo u neke detalje, nije toliko bitno, imate ovdje potrošnju goriva, vrijeme koliko radi, dakle muziku pojačavate na volanu, ovo su komande za tempomat, znači možemo da upalimo, da ugasimo tempomat, klasično komande za podizači za stakla. Također imamo auto lock, čim krenemo auto se zaključa. Što još možemo da kažemo? Još smo rekli manuelni šestostepeni menjač koji je veoma, veoma precizan. Znači ja sam vozio sam automatik, ali manuelni mi se jako više sviđa. Također imamo grijač sjedišta. Kod dosta starih Touarega, znači ne radi grijač sjedišta, dok ovaj radi i baš je prijatno ovako lijepo grije sjedište. Dakle, što još možemo da pokažemo? Također ovdje ima da pokazuje nadmorsku visinu kada poveže GPS. Znači normalno svjetla rade, magnetke rade, i prednje i zadnje. Evo, baš znači grije i kičmu i dupe, baš je dobro. Što još mogu ovako da pokažem, znači imam frižider, sam stavio, znači nije nigdje pocijepan. Vidite, sjedišta su baš sačuvana, tako ovaj naprijed, tako i pozadi. Ima ovdje ovaj kofer, znači to je gepek, možemo da otvorimo ovako, možemo da otvorimo ovako, znači kako vam je volje, ljudi moji. Baš je prijatno ugrijan. To je to. Mislim da sam sve pokazao. I sad završavamo ovaj video. Pozdrav, ljubi vas brat, čao, čao.